Marija je već 5 godina radila kao konobarica u jednom od najpoznatijih restorana u Zagrebu. Svaki dan je stajala iza šanka, posluživala kavu, vino, osluškivala tuđe razgovore, a njena osobna priča bila je kao iz tiskanog romana, puna tuge, ali i snage, nije imala lagan život. Napustio ju je čovjek za kojeg je mislila da je prava ljubav. Bio je to Ivan, mladić iz njezinog kvarta, s kojim je planirala zajedničku budućnost. Ali jednog dana, bez riječi oproštaja, jednostavno je nestao. Marija je ostala sama, s knedlom u grlu i malom kćerkom Lucijom, za koju je radila dan i noć. Znao je svatko u kvart da je Marija jaka žena, ali mnogi nisu znali koliko je bol u njoj tinjala. Jednog petka navečer, Marija je dobila zadatak da posluži na luksuznom vjenčanju u jednom prestižnom zagrebačkom hotelu. Nisam joj to ni na kraj pameti bilo posebno, još jedna smjena, još jedan posao, obučena u jednostavnu crnu uniformu, sa laganim osmijehom na licu, kretala se među skupocjenim haljinama i odjelima, posluživala goste koji su pričali o bogatstvu, uspjehu i slavlju, sve je bilo kao u snu, dok nije prišla jednom kutku gdje je stajala velika fotografija mladenaca. Marija je zastala kao ukopana. Srce joj je zakucalo jače, a dah zastao u grlu. Na slici je bio muškarac koji joj je slomio srce, Ivan. Ispod slike, elegantnim zlatnim slovima pisalo je njegovo ime i prezime. Bio je milijunaš. Bio je taj bogati mladoženja, sjećanja su se nizala kao film. Njegove riječi, njihov posljednji razgovor, njegovo iznenadno nestajanje. Pitala se kako je to moguće. Kako je on mogao zaboraviti njih i sada biti na vrhu svijeta, dok je ona svaki dan radila da preživi. Marija je osjećala i ljutnju i tugu, ali i tihu nadu. Možda je vrijeme da konačno sazna zašto ju je napustio. Nakon vjenčanja, Marija je slučajno srestala Ivana u hotelu. Nije ga prepoznala odmah u njegovom skupocjenom odjelu i skupim satom, ali on ju je ugledao, stajali su jedno nasuprot drugome, tiho, kao da ih je vrijeme preskočilo. Ivan je izgledao drugačije, ozbiljnije, ali u očima mu je bila tuga koju je i ona osjećala. Marija, prošaptao je. Ne znam odakle početi, počela je priča koju je Marija dugo čekala. Ivan je priznao da je otišao jer je morao zaštititi nju i dijete od opasnosti u koju je bio uvučen zbog svojih poslova. Rekao je da se nije mogao vratiti dok nije osigurao bolji život za njih. Ivan joj je ispričao o mračnoj prošlosti, o dugovima, prijetnjama i opasnim ljudima. Kako je radio dan i noć, ulagao u svoje tvrtke i borio se da digne obitelj iz tame, Marija je slušala, srcem prepunim bola, ali i nekakve nove nade. Znala je da je bila ostavljena, ali sada je razumjela da je to bilo zbog ljubavi i brige, no, nije mogla lako oprostiti. Pitanja su se nizala, zašto nije napisao? Zašto nije pokušao bar nazvati? Zašto je morao biti milijunaš da bi joj se vratio? Vrijeme je prolazilo, a njihova veza se polako obnavljala. Ivan je želio biti uz Mariju i Luciju, graditi povjerenje i dati im život koji su zaslužile. Marija je bila oprezna, ali i željna sreće. Shvatila je da nije lako voljeti nekoga tko je godinama bio odsutan, ali da ljubav može biti i oprost, i razumijevanje, i nova nada. Iako je Ivan sada bio drugačiji čovjek, sjene prošlosti nisu ga puštale. Nekoliko starih neprijatelja iz vremena kad je gradio svoj posao pokušalo je narušiti njegovu sigurnost. Jedne večeri, dok je Marija radila u restoranu, stigla je anonimna poruka, prijetnja u kojoj je stajalo da će Ivan biti uništen ako se ne povuče. Marija nije znala što napraviti. Bojala se za Ivana, ali i za sebe i Luciju. Sjetila se svih onih noći koje je provela sama, plačući, i shvatila koliko je jaka postala. No, ovaj put nije bila sama. Ivan je obećao da će je štititi, nisu svi u njihovoj okolini odobravali pomirenje. Neki prijatelji i rodbina sumnjali su u Ivanove motive i sumnjičavo gledali na Marijinu odluku da mu pruži drugu priliku. Zar ćeš opet trpjeti? Pitali su je. Marija je znala da ljubav nije savršena, da zahtijeva hrabrost i žrtvu. Svaki dan bio je novi test. Ivan je pak učio kako biti otac, partner i muškarac koji odgovara na njezina pitanja, bez skrivanja. Vrijeme je prolazilo, a njihova veza je iz dana u dan jačala. Ivan je ulagao trud u svakom pogledu, dolazio je na roditeljske sastanke. Pomagao je u kući, slušao je Mariju.
Naučio je da ljubav nije samo riječi nego djela. Marija je s ponosom gledala na svoju kćer koja je sada imala oba roditelja i kuću ispunjenu smijehom. Osjećala je da je sve ono što je prošla vrijedilo. Na godišnjicu njihove pomirbe, Ivan je organizirao intimnu večeru samo za njih dvoje. U restoranu gdje je Marija radila, ali ovaj put, za njih, ne za goste. Znam da nisam savršen, rekao je, držeći joj ruku, ali svaki dan s tobom želim biti bolji čovjek. Marija je nasmiješeno uzvratila, i ja želim da nas prošlost više nikada ne razdvaja. Tog je trenutka znala da su zajedno spremni na sve, sljedećih nekoliko tjedana nakon njihove intimne večere. Marija i Ivan su se pokušavali prilagoditi novoj stvarnosti. Bilo je trenutaka kad je tišina među njima bila teža od riječi. Prošlost ih je poput sjena pratila u svakom kutku njihove svakodnevice. Marija bi često sjedila u njihovom dnevnom boravku, gledala u kćer koja je crtala u svojoj sobi i razmišljala o svemu što su prošli. Shvaćala je koliko je Ivan bio promijenjen, ali i koliko je teško oboje bilo otvoriti se jedno drugome u potpunosti. Ivan je bio ponekad dalek i zamišljen. Ponekad je gledao kroz prozor, kao da traži nešto što je izgubio, nešto što je zauvijek nestalo. Ali svaki put kad bi pogledao Mariju, u njegovim očima bi se vidjela iskra nade, njihova zajednička sreća nije prošla nezapaženo. Dok su neki prijatelji podržavali njihov povratak jedno drugome, drugi su šaptali iza leđa. Jednog dana, Marija je naišla na Ivana dok je razgovarao s nekim muškarcem u tamnom kutku kafića. Preplašila se, jer je muškarac djelovao prijeteće. Kasnije je saznala da su to bili ljudi povezani s Ivanovom prošlošću. Oni koji nisu htjeli da on uspije. Ivan nije želio brinuti Mariju, ali nije mogao sakriti istinu. Oni su tu i dalje, Marija. Ne mogu pobjeći od njih, ali mogu se boriti za tebe i Luciju. Taj trenutak učvrstio je njihovu vezu. Shvatili su da je ljubav, osim nježnosti i sreće, i borba, ponekad i za opstanak. Kako su mjeseci prolazili, Ivan je sve više rastao kao poslovni čovjek. Ali i kao otac i partner. Učio je kako biti strpljiv, kako slušati i kako pružiti podršku. Marija je, s druge strane, naučila vjerovati u sebe više nego ikada prije. Radila je noćne smjene, ali u srcu je znala da radi za bolji život svoje kćeri i za ljubav koja je opet procvala. Ipak, nisu izostajali izazovi. Jednog dana, Lucija je ozbiljno oboljela. Bio je to najteži trenutak za obitelj. Strah i briga spojili su ih jače nego ikad, ali i otvorili nove rane. Ivan je proveo noći uz Lucin krevet, držeći Mariju za ruku, obećavajući joj da će biti dobro. Ta borba ih je dodatno povezala i pokazala koliko su zajedno snažni. Lucino ozdravljenje bilo je poput novog početka. Marija i Ivan su odlučili da više neće dopustiti prošlosti da ih razdvaja. Naučili su kako dijeliti brige i radosti. Odluka da zajedno grade budućnost nije bila laka, ali bila je prava. Počeli su planirati zajednički život, razgovarati o novim snovima i ciljevima. Marija je upisala tečaj kuhanja, jer je oduvijek željela naučiti više i možda jednog dana otvoriti svoj mali restoran. Ivan ju je bodrio i financijski pomagao, ponosan na njenu odlučnost. Ljubav između Marije i Ivana nije bila savršena, ali je bila iskrena i prava. Ponekad su se svađali, ponekad plakali, ali uvijek bi pronašli put jedno do drugog. Ivan je shvatio da ne može nadoknaditi sve propušteno. Ali je svakim danom pokazivao koliko mu je stalo. Marija je učila oprostiti, ali i postavljati granice. Njihova je priča postala inspiracija za mnoge koji su ih poznavali, priča o snazi, upornosti i vjeri u bolje sutra. Poslovni svijet u kojem se Ivan kretao bio je nemilosrdan. Konkurencija, poslovni sukobi i nepredvidive situacije često su unosile nemir u njihov život. Marija je gledala kako Ivan ponekad odlazi na poslovne putove, iscrpljen i zabrinut, ali znala je da on sve radi za njih. U jednom trenutku, njihov odnos je bio na kušnji zbog jedne velike poslovne odluke koju je Ivan morao donijeti. Marija je osjećala da je opet udaljen, ali nije odustajala. Nakon krize, Ivan je odlučio sve staviti na stol, karijeru, posao, čak i bogatstvo, za svoju obitelj. Shvatio je da ništa nije važnije od njih. Marija je, sa suzama u očima, prihvatila njegovu odluku da promijene tempo života. Prodali su stan u centru grada i preselili se u mirniju četvrt, bliže prirodi. Lucija je napokon imala prostora za igru i radost.
a Marija i Ivan su imali priliku ponovno izgraditi život onako kako su željeli, u novom domu, s pogledom na zelene brežuljke. Marija je otvorila mali obiteljski restoran. Mjesto ispunjeno smijehom, domaćom hranom i toplinom. Ivan je i dalje vodio svoje poslovne obveze, ali je svaki slobodan trenutak provodio s obitelji. Njihova priča nije bila bajka, ali bila je životna priča o tome kako se iz boli može roditi nada. Prošlo je nekoliko godina otkad su se Marija i Ivan uspjeli stabilizirati i pronaći mir u novom životu. Njihova mala obiteljska oaza bila je mjesto sreće i sigurnosti, daleko od raskošnih dvorana i poslovnih sjena prošlosti. No, život, kao što zna, često donosi neočekivane preokrete. Jednog hladnog zimskog jutra, dok je Marija spremala doručak, zazvonio je telefon. Ivanova tvrtka nalazila se u financijskoj krizi. Nova generacija konkurenata koristila je prljave trikove kako bi ga izbacila iz igre. Marija je vidjela kako se u njegovim očima pojavila ona stara briga i tuga koju je htjela zaboraviti. Morat ćeš se opet boriti, rekla je tiho, ali odlučno. Nismo tu da se predajemo. Ivan je ponovno ušao u svijet surovih poslovnih sukoba, ali ovaj put nije bio sam. Marija mu je pružala snagu, bila je njegov najbolji savjetnik i najveća podrška, no, godine su učinile svoje. Borba je bila teža nego ikad prije. Ljudi koji su prije bili prijatelji sada su se okrenuli protiv njega. Intrige su postajale opasnije, ipak, nije odustajao. Svaki izazov gledao je kao priliku da pokaže koliko mu je stalo do obitelji i koliko je spreman žrtvovati za njih. Dok je Ivan vodio borbu u poslovnom svijetu, Marija je živjela svoju vlastitu priču. Postala je poznata u kvartovskom zajedništvu kao žena koja se nikad ne predaje. Svaki dan, dok je otvarala svoj mali restoran, sjećala se kako je prije bila samo konobarica. Sad je bila vlasnica, inspiracija drugima, učila je mlade djevojke kako vjerovati u sebe, kako se boriti za svoje snove i ne dozvoliti da ih život slomi. Unatoč uspjesima, odnos Marije i Ivana nije uvijek bio lagan. Nisu mogli izbjeći trenutke sumnje, nesporazuma, pa čak i ljubomore. Jednom su se posvađali zbog sitnice. Ivan je morao otputovati poslovno baš na dan kada je Marija imala važan događaj u restoranu. Ona je osjećala da je on opet birao posao umjesto njih, ali ljubav je, kao rijeka, pronalazila put. Iskreno razgovarali, iznosili svoje strahove i nerazumijevanja, učeći kako biti jedno drugom oslonac i prijatelj. S vremenom, njihova ljubav je kvjetala još jače. Naučili su da je prava ljubav ona koja ne traži savršenstvo, nego prihvaća nesavršenosti. Ivan je često znao reći: Marija, ti si moja snaga kad sam najslabiji, a Marija bi mu uzvratila: a ti si moj san koji se ostvario. Iako smo dugo lutali u mraku, njihova veza postala je primjer mnogima kako ljubav može izliječiti rane i izgraditi budućnost. Sada, kada je Lucija odrasla, gledala je na svoje roditelje s divljenjem. Znala je sve njihove borbe i pobjede. Jednog dana, Lucija je odlučila da želi studirati poduzetništvo i nastaviti obiteljski posao. Marija i Ivan su osjećali ponos, ali i tihu radost jer su njihovi snovi sada bili i snovi njihove kćeri. Priča o Mariji i Ivanu nije samo priča o konobarici i milijunašu. To je priča o ljudima koji su se usudili voljeti, padati, ali i uvijek ustajati. Ova priča nas uči da istinska ljubav nije uvijek laka, ali je uvijek vrijedna truda, da je svaki kraj novi početak. I da je snaga u nama, čak i kad nas život pritisne najtežim izazovima. Večeri u njihovoj kući bile su ispunjene tišinom, ali ne onom teškom i praznom, nego onom punom nerazgovjetnih misli i osjećaja. Marija bi često sjedila na terasi, gledajući u zvijezdano nebo, razmišljajući o svemu što su prošli. Svaka zvijezda podsjećala ju je na jedan trenutak iz prošlosti, neke lijepe, druge bolne. Ipak, sve su joj bile važne, jer su ih dovele do ovog trenutka, do mira i sreće koja se gradila kamen po kamen. Ivan bi joj se ponekad pridružio, tiho sjedili zajedno, ne trebajući riječi. Samo prisutnost bila je dovoljna, njihova svakodnevica postala je ispunjena malim ritualima koji su ih povezivali. Jutarnja šetnja s Lucijom kroz park, ispijanje kave uz smijeh, zajedničko kuhanje večere. Marija je primijetila kako su te male stvari najvažnije, jer su im pomagale zaboraviti bolne uspomene i okrenuti se budućnosti. Svaki osmijeh Lucije bio je potvrda da su na pravom putu. Kako je Lucija rasla, i oni su se suočavali s novim izazovima. Pubertet je donosio svoje uspone i padove.
Nove strahove i nesigurnosti. Marija i Ivan su zajedno učili kako biti roditelji koji sluša i razumije. Nije uvijek bilo lako, bilo je sukoba, ali ljubav je bila njihov kompas. Ivan je naučio kako biti strpljiv, a Marija je shvatila koliko je važno dati prostor i slobodu. Jednog dana, na pragu njihovog restorana pojavila se nepoznata žena, stara prijateljica Marije iz djetinjstva. Donijela je priču o tome kako je i sama prošla kroz teške trenutke, ali je uspjela. Njena podrška donijela je novi val snage Mariji, ali i Ivanu. Shvatili su da nisu sami i da prijateljstva iz prošlosti mogu biti snaga za budućnost. Na Luciji na 18. rođendan, cijela obitelj i prijatelji okupili su se u restoranu Marije. Bila je to proslava ne samo njene punoljetnosti, nego i života punog izazova, borbi i pobjeda. Ivan je, gledajući svoju kćer, shvatio koliko je njihov zajednički put vrijedan svakog truda. Marija je, dok je rezala tortu, osjećala da je njihova obitelj jača nego ikad. Iako su prošli toliko toga, Marija i Ivan znali su da život ne prestaje donositi nove izazove i snove. Lucija je krenula studirati, Marija je otvorila drugi restoran, a Ivan je našao mir u jednostavnim stvarima. Njihova priča se nastavlja, jer život uvijek ide dalje. Marija je već 5 godina radila kao konobarica u jednom od najpoznatijih restorana u Zagrebu. Svaki dan je stajala iza šanka, posluživala kavu, vino, osluškivala tuđe razgovore, a njena osobna priča bila je kao iz tiskanog romana, puna tuge, ali i snage. Nije imala lagan život. Napustio ju je čovjek za kojeg je mislila da je prava ljubav. Bio je to Ivan, mladić iz njezinog kvarta, s kojim je planirala zajedničku budućnost. Ali jednog dana, bez riječi oproštaja, jednostavno je nestao. Marija je ostala sama, s knedlom u grlu i malom kćerkom Lucijom, za koju je radila dan i noć. Znao je svatko u kvart da je Marija jaka žena, ali mnogi nisu znali koliko je bol u njoj tinjala. Jednog petka navečer, Marija je dobila zadatak da posluži na luksuznom vjenčanju u jednom prestižnom zagrebačkom hotelu. Nisam joj to ni na kraj pameti bilo posebno, još jedna smjena. Još jedan posao, obučena u jednostavnu crnu uniformu, sa laganim osmijehom na licu, kretala se među skupocjenim haljinama i odjelima, posluživala goste koji su pričali o bogatstvu, uspjehu i slavlju. Sve je bilo kao u snu, dok nije prišla jednom kutku gdje je stajala velika fotografija mladenaca. Marija je zastala kao ukopana. Srce joj je zakucalo jače, a dah zastao u grlu. Na slici je bio muškarac koji joj je slomio srce, Ivan. Ispod slike, elegantnim zlatnim slovima pisalo je njegovo ime i prezime. Bio je milijunaš. Bio je taj bogati mladoženja, sjećanja su se nizala kao film. Njegove riječi, njihov posljednji razgovor, njegovo iznenadno nestajanje. Pitala se kako je to moguće. Kako je on mogao zaboraviti njih i sada biti na vrhu svijeta. Dok je ona svaki dan radila da preživi, Marija je osjećala i ljutnju i tugu, ali i tihu nadu. Možda je vrijeme da konačno sazna zašto ju je napustio. Nakon vjenčanja, Marija je slučajno srestala Ivana u hotelu. Nije ga prepoznala odmah u njegovom skupocjenom odjelu i skupim satom, ali on ju je ugledao. Stajali su jedno nasuprot drugome, tiho, kao da ih je vrijeme preskočilo. Ivan je izgledao drugačije, ozbiljnije, ali u očima mu je bila tuga koju je i ona osjećala. Marija, prošaptao je. Ne znam odakle početi, počela je priča koju je Marija dugo čekala. Ivan je priznao da je otišao jer je morao zaštititi nju i dijete od opasnosti u koju je bio uvučen zbog svojih poslova. Rekao je da se nije mogao vratiti dok nije osigurao bolji život za njih. Ivan joj je ispričao o mračnoj prošlosti, o dugovima, prijetnjama i opasnim ljudima. Kako je radio dan i noć, ulagao u svoje tvrtke i borio se da digne obitelj iz tame, Marija je slušala, srcem prepunim bola, ali i nekakve nove nade. Znala je da je bila ostavljena, ali sada je razumjela da je to bilo zbog ljubavi i brige, no, nije mogla lako oprostiti. Pitanja su se nizala, zašto nije napisao? Zašto nije pokušao bar nazvati? Zašto je morao biti milijunaš da bi joj se vratio? Vrijeme je prolazilo, a njihova veza se polako obnavljala. Ivan je želio biti uz Mariju i Luciju, graditi povjerenje i dati im život koji su zaslužile. Marija je bila oprezna, ali i željna sreće. Shvatila je da nije lako voljeti nekoga tko je godinama bio odsutan, ali da ljubav može biti i oprost, i razumijevanje, i nova nada. Iako je Ivan sada bio drugačiji čovjek, sjene prošlosti nisu ga puštale.
Nekoliko starih neprijatelja iz vremena kad je gradio svoj posao pokušalo je narušiti njegovu sigurnost. Jedne večeri, dok je Marija radila u restoranu, stigla je anonimna poruka, prijetnja u kojoj je stajalo da će Ivan biti uništen ako se ne povuče. Marija nije znala što napraviti. Bojala se za Ivana, ali i za sebe i Luciju. Sjetila se svih onih noći koje je provela sama, plačući, i shvatila koliko je jaka postala. No, ovaj put nije bila sama. Ivan je obećao da će je štititi, nisu svi u njihovoj okolini odobravali pomirenje. Neki prijatelji i rodbina sumnjali su u Ivanove motive i sumnjičavo gledali na Marijinu odluku da mu pruži drugu priliku. Zar ćeš opet trpjeti? Pitali su je, Marija je znala da ljubav nije savršena, da zahtijeva hrabrost i žrtvu. Svaki dan bio je novi test. Ivan je pak učio kako biti otac, partner i muškarac koji odgovara na njezina pitanja, bez skrivanja. Vrijeme je prolazilo, a njihova veza je iz dana u dan jačala. Ivan je ulagao trud u svakom pogledu, dolazio je na roditeljske sastanke, pomagao je u kući, slušao je Mariju. Naučio je da ljubav nije samo riječi nego djela. Marija je s ponosom gledala na svoju kćer koja je sada imala oba roditelja i kuću ispunjenu smijehom. Osjećala je da je sve ono što je prošla vrijedilo. Na godišnjicu njihove pomirbe, Ivan je organizirao intimnu večeru samo za njih dvoje. U restoranu gdje je Marija radila, ali ovaj put, za njih, ne za goste. Znam da nisam savršen, rekao je, držeći joj ruku, ali svaki dan s tobom želim biti bolji čovjek. Marija je nasmiješeno uzvratila, i ja želim da nas prošlost više nikada ne razdvaja. Tog je trenutka znala da su zajedno spremni na sve. Sljedećih nekoliko tjedana nakon njihove intimne večere, Marija i Ivan su se pokušavali prilagoditi novoj stvarnosti. Bilo je trenutaka kad je tišina među njima bila teža od riječi. Prošlost ih je poput sjena pratila u svakom kutku njihove svakodnevice. Marija bi često sjedila u njihovom dnevnom boravku, gledala u kćer koja je crtala u svojoj sobi i razmišljala o svemu što su prošli. Shvaćala je koliko je Ivan bio promijenjen, ali i koliko je teško oboje bilo otvoriti se jedno drugome u potpunosti. Ivan je bio ponekad dalek i zamišljen. Ponekad je gledao kroz prozor, kao da traži nešto što je izgubio, nešto što je zauvijek nestalo. Ali svaki put kad bi pogledao Mariju, u njegovim očima bi se vidjela iskra nade, njihova zajednička sreća nije prošla nezapaženo. Dok su neki prijatelji podržavali njihov povratak jedno drugome, drugi su šaptali iza leđa. Jednog dana, Marija je naišla na Ivana dok je razgovarao s nekim muškarcem u tamnom kutku kafića. Preplašila se, jer je muškarac djelovao prijeteće. Kasnije je saznala da su to bili ljudi povezani s Ivanovom prošlošću. Oni koji nisu htjeli da on uspije. Ivan nije želio brinuti Mariju, ali nije mogao sakriti istinu. Oni su tu i dalje, Marija. Ne mogu pobjeći od njih, ali mogu se boriti za tebe i Luciju. Taj trenutak učvrstio je njihovu vezu. Shvatili su da je ljubav, osim nježnosti i sreće, i borba, ponekad i za opstanak. Kako su mjeseci prolazili, Ivan je sve više rastao kao poslovni čovjek, ali i kao otac i partner. Učio je kako biti strpljiv, kako slušati i kako pružiti podršku. Marija je, s druge strane, naučila vjerovati u sebe više nego ikada prije. Radila je noćne smjene, ali u srcu je znala da radi za bolji život svoje kćeri i za ljubav koja je opet procvala. Ipak, nisu izostajali izazovi. Jednog dana, Lucija je ozbiljno oboljela. Bio je to najteži trenutak za obitelj. Strah i briga spojili su ih jače nego ikad, ali i otvorili nove rane. Ivan je proveo noći uz Lucijin krevet, držeći Mariju za ruku, obećavajući joj da će biti dobro. Ta borba ih je dodatno povezala i pokazala koliko su zajedno snažni. Lucijino ozdravljenje bilo je poput novog početka. Marija i Ivan su odlučili da više neće dopustiti prošlosti da ih razdvaja. Naučili su kako dijeliti brige i radosti. Odluka da zajedno grade budućnost nije bila laka, ali bila je prava. Počeli su planirati zajednički život, razgovarati o novim snovima i ciljevima. Marija je upisala tečaj kuhanja, jer je oduvijek željela naučiti više i možda jednog dana otvoriti svoj mali restoran. Ivan ju je bodrio i financijski pomagao, ponosan na njenu odlučnost. Ljubav između Marije i Ivana nije bila savršena, ali je bila iskrena i prava. Ponekad su se svađali, ponekad plakali, ali uvijek bi pronašli put jedno do drugog.
Ivan je shvatio da ne može nadoknaditi sve propušteno, ali je svakim danom pokazivao koliko mu je stalo. Marija je učila oprostiti, ali i postavljati granice. Njihova je priča postala inspiracija za mnoge koji su ih poznavali, priča o snazi, upornosti i vjeri u bolje sutra. Poslovni svijet u kojem se Ivan kretao bio je nemilosrdan. Konkurencija, poslovni sukobi i nepredvidive situacije često su unosile nemir u njihov život. Marija je gledala kako Ivan ponekad odlazi na poslovne putove, iscrpljen i zabrinut, ali znala je da on sve radi za njih. U jednom trenutku, njihov odnos je bio na kušnji zbog jedne velike poslovne odluke koju je Ivan morao donijeti. Marija je osjećala da je opet udaljen, ali nije odustajala. Nakon krize, Ivan je odlučio sve staviti na stol, karijeru, posao, čak i bogatstvo. Za svoju obitelj. Shvatio je da ništa nije važnije od njih. Marija je, sa suzama u očima, prihvatila njegovu odluku da promijene tempo života. Prodali su stan u centru grada i preselili se u mirniju četvrt, bliže prirodi. Lucija je napokon imala prostora za igru i radost, a Marija i Ivan su imali priliku ponovno izgraditi život onako kako su željeli, u novom domu, s pogledom na zelene brežuljke. Marija je otvorila mali obiteljski restoran. Mjesto ispunjeno smijehom, domaćom hranom i toplinom. Ivan je i dalje vodio svoje poslovne obveze, ali je svaki slobodan trenutak provodio s obitelji. Njihova priča nije bila bajka, ali bila je životna priča o tome kako se iz boli može roditi nada. Prošlo je nekoliko godina otkad su se Marija i Ivan uspjeli stabilizirati i pronaći mir u novom životu. Njihova mala obiteljska oaza bila je mjesto sreće i sigurnosti, daleko od raskošnih dvorana i poslovnih sjena prošlosti. No, život, kao što zna, često donosi neočekivane preokrete. Jednog hladnog zimskog jutra, dok je Marija spremala doručak, zazvonio je telefon. Ivanova tvrtka nalazila se u financijskoj krizi. Nova generacija konkurenata koristila je prljave trikove kako bi ga izbacila iz igre. Marija je vidjela kako se u njegovim očima pojavila ona stara briga i tuga koju je htjela zaboraviti. Morat ćeš se opet boriti, rekla je tiho, ali odlučno. Nismo tu da se predajemo. Ivan je ponovno ušao u svijet surovih poslovnih sukoba, ali ovaj put nije bio sam. Marija mu je pružala snagu, bila je njegov najbolji savjetnik i najveća podrška, no, godine su učinile svoje. Borba je bila teža nego ikad prije. Ljudi koji su prije bili prijatelji sada su se okrenuli protiv njega. Intrige su postajale opasnije, ipak nije odustajao. Svaki izazov gledao je kao priliku da pokaže koliko mu je stalo do obitelji i koliko je spreman žrtvovati za njih. Dok je Ivan vodio borbu u poslovnom svijetu, Marija je živjela svoju vlastitu priču. Postala je poznata u kvartovskom zajedništvu kao žena koja se nikad ne predaje, svaki dan, dok je otvarala svoj mali restoran. Sjećala se kako je prije bila samo konobarica. Sad je bila vlasnica, inspiracija drugima, učila je mlade djevojke kako vjerovati u sebe, kako se boriti za svoje snove i ne dozvoliti da ih život slomi. Unatoč uspjesima, odnos Marije i Ivana nije uvijek bio lagan. Nisu mogli izbjeći trenutke sumnje, nesporazuma, pa čak i ljubomore. Jednom su se posvađali zbog sitnice. Ivan je morao otputovati poslovno baš na dan kada je Marija imala važan događaj u restoranu. Ona je osjećala da je on opet birao posao umjesto njih, ali ljubav je, kao rijeka, pronalazila put. Iskreno razgovarali, iznosili svoje strahove i nerazumijevanja, učeći kako biti jedno drugom oslonac i prijatelj. S vremenom, njihova ljubav je kvjetala još jače. Naučili su da je prava ljubav ona koja ne traži savršenstvo, nego prihvaća nesavršenosti. Ivan je često znao reći: Marija, ti si moja snaga kad sam najslabiji, a Marija bi mu uzvratila: a ti si moj san koji se ostvario. Iako smo dugo lutali u mraku, njihova veza postala je primjer mnogima kako ljubav može izliječiti rane i izgraditi budućnost. Sada, kada je Lucija odrasla, gledala je na svoje roditelje s divljenjem. Znala je sve njihove borbe i pobjede. Jednog dana, Lucija je odlučila da želi studirati poduzetništvo i nastaviti obiteljski posao. Marija i Ivan su osjećali ponos, ali i tihu radost jer su njihovi snovi sada bili i snovi njihove kćeri. Priča o Mariji i Ivanu nije samo priča o konobarici i milijunašu. To je priča o ljudima koji su se usudili voljeti, padati, ali i uvijek ustajati. Ova priča nas uči da istinska ljubav nije uvijek laka, ali je uvijek vrijedna truda, da je svaki kraj novi početak. I da je snaga u nama,
čak i kad nas život pritisne najtežim izazovima. Večeri u njihovoj kući bile su ispunjene tišinom, ali ne onom teškom i praznom, nego onom punom nerazgovjetnih misli i osjećaja. Marija bi čisto sjedila na terasi, gledajući u zvijezdano nebo, razmišljajući o svemu što su prošli. Svaka zvijezda podsjećala ju je na jedan trenutak iz prošlosti, neke lijepe, druge bolne. Ipak, sve su joj bile važne. Jer su ih dovele do ovog trenutka, do mira i sreće koja se gradila kamen po kamen. Ivan bi joj se ponekad pridružio, tiho sjedili zajedno, ne trebajući riječi. Samo prisutnost bila je dovoljna, njihova svakodnevica postala je ispunjena malim ritualima koji su ih povezivali. Jutarnja šetnja s Lucijom kroz park, ispijanje kave uz smijeh, zajedničko kuhanje večere. Marija je primijetila kako su te male stvari najvažnije, jer su im pomagale zaboraviti bolne uspomene i okrenuti se budućnosti. Svaki osmijeh Lucije bio je potvrda da su na pravom putu. Kako je Lucija rasla, i oni su se suočavali s novim izazovima. Pubertet je donosio svoje uspone i padove, nove strahove i nesigurnosti. Marija i Ivan su zajedno učili kako biti roditelji koji sluša i razumije. Nije uvijek bilo lako, bilo je sukoba, ali ljubav je bila njihov kompas. Ivan je naučio kako biti strpljiv, a Marija je shvatila koliko je važno dati prostor i slobodu. Jednog dana, na pragu njihovog restorana pojavila se nepoznata žena, stara prijateljica Marije iz djetinjstva. Donijela je priču o tome kako je i sama prošla kroz teške trenutke, ali je uspjela. Njena podrška donijela je novi val snage Mariji, ali i Ivanu. Shvatili su da nisu sami i da prijateljstva iz prošlosti mogu biti snaga za budućnost. Na Luciji na 18. rođendan, cijela obitelj i prijatelji okupili su se u restoranu Marije. Bila je to proslava ne samo njene punoljetnosti, nego i života punog izazova, borbi i pobjeda. Ivan je, gledajući svoju kćer, shvatio koliko je njihov zajednički put vrijedan svakog truda. Marija je, dok je rezala tortu, osjećala da je njihova obitelj jača nego ikad. Iako su prošli toliko toga, Marija i Ivan znali su da život ne prestaje donositi nove izazove i snove. Lucija je krenula studirati, Marija je otvorila drugi restoran, a Ivan je našao mir u jednostavnim stvarima. Njihova priča se nastavlja, jer život uvijek ide dalje.